Dobar vam dan, 18. sati. Vi pratite vijesti za jedan televizije. Evo što danas izdvajamo. Obrazovni sindikati i dalje pritišću vladu zbog koeficijenata. Spremni za štrajk kako će trebati. Počela još jedna faza radova na Jadranskom mostu. Očekuju se gužve. Radovi će trajati 6 mjeseci. Skupština Zagrebačke županije u petak ostala bez većine, a danas i bez kvoruma. Nova sjednica za mjesec dana. A da ovaj ponedjeljak ne bi bio samo obični ponedjeljak, pobrinuo se premijer Plenković, pa je Urbi et Orbi objavio da je donesena odluka o raspuštanju Sabora te raspisivanju parlamentarnih izbora koji će biti prije europarlamentarnih. Sabor će biti raspušten, rekao je, do 22. ovog mjeseca. Nastavlja se pritisak obrazovnih sindikata prema vladi i Ministarstvu znanosti i obrazovanja zbog, kako kažu, nepravednih koeficijenata. Nakon subotnjeg drugog po redu prosvjeda prosvjetara i znanstvenika, konferencija za medije jednoga od dvaju nezadovoljnih sindikata. Nezavisni sindikat znanosti i visokog obrazovanja tvrdi kako je vlada koeficijente za obračun plaća odredila samovoljno i štetno za sustav, te dodaju kako očekuju da će uzeti u obzir njihove primjedbe da se isprave nepravde i nelogičnosti. Poručili su i kako od borbe za poštenije koeficijente neće odustati, te ukoliko vlada ne uvaži njihove zahtjeve, spremni su i za štrajk. Sindikat je krajnje nezadovoljan predloženim novim sustavom koeficijenata za obračun plaća, jer donosi tek minimalne kozmetičke promjene u odnosu na prijedlog s kraja prošle godine, te drastično spušta društveni položaj zaposlenih u školstvu te znanosti i visokom obrazovanju, poručio je tajnik Nezavisnog sindikata znanosti i visokog obrazovanja. I kada krenu prve isplate plaća, a tek tada zapravo očekujemo da će naši članovi biti u potpunosti osviješteni šta je zapravo novi sustav koeficijenata donio. Dakle, kada imamo te dvije stvari na čisto, onda su vrlo lako moguće i ponovne ozbiljnije aktivnosti sindikata. I prosvjedi i neki drugi oblici pritisaka. Kroflin u iduća dva tjedna očekuje jedan ili više pokušaja približavanja predloženog i onoga što traže za sustav znanosti i visokog obrazovanja. Da ih se sluša i čuje, jer do sada za njih, tvrde, sluha nije bilo. Naglasio kako se radi oko 6%, odnosno 20 do 25 milijuna eura za 14.000 znanstvenika i sveučilišnih profesora. Iako premijer ističe da je proces bio krajnje participativan, demokratski, da su sindikati mjesecima radili u nekakvim navodnim radnim skupinama, da su se mišljenja svih čula, naše iskustvo je sasvim potpuno suprotno tome. Naše mišljenje se nije čulo, imali smo dva informativna sastanka. Predsjednik Velikog vijeća sindikata Predrag Marković drži da su isprakom nekih starih nepravdi stvorene nove, jer je proces vođen loše. Njemu prethodila analiza radnih mjesta i nije se uvažavalo mišljenje sindikata, koji na argumentirane prijedloge nisu ni dobili odgovor. Tekst kolektivnog ugovora, koji već 2,5 mjeseca stoji u nadležnom ministarstvu. Od 5.12. smo ga mi predali. Naime, obično kolektivni ugovor je stvar, ja bih rekao, uzajamnog pregovora, tijeka razgovora članak po članak, no mi smo preuzeli na sebe obavezu da ga u cijelosti ubrzamo proces i definiramo. Ono što je bitno naglasiti da se s tim granskim kolektivnim ugovorom zapravo i rješavaju neki problemi koji su nama izuzetno bitni, a koji su sada se pokazali vrlo akutnim, a to je problem posebnih uvjeta rada, koje po postojećem zakonu o plaćama zapravo ispadaju, odnosno naši zaposlenici će biti uskraćeni za upravo te dodatke. Dakle, sindikalisti s aktivnostima nastavljaju dalje, a kako se moglo čuti, spremni su i na štrajk. Podsjetimo, s njima u toj priči je i školski sindikat Preporod. Iako je u pozivu za medije gradske uprave Tomislava Tomaševića pisalo kako gradonačelnik danas u Lučkom obilazi novu sportsku dvoranu, ispada da nije riječ o nikakvoj novoj dvorani, već postojećoj sportskoj gimnastičarskoj dvorani koju je Milan Bandić otvorio još u ožujku 2019. godine. O čemu se onda radi, doznajte u idućim minutama.
Kako se aktualna gradska vlast na čelu s Tomislavom Tomaševićem nekad zna pohvaliti s projektima koje je ili napravila ili započela prošla vlast na čelu sa Milanom Bandićem, novinare je malo zbunio poziv za medije u kojem među ostalim piše da gradonačelnik danas obelazi, citat, novi sportski prostor. No ispada da je riječ o prostoru otvorenom još za vladavine Bandića prije 5 godina, ali je zato vijest da taj prostor od sada Zagreb više ne unajmljuje, već ga je kupio. Tako da je bilo bitno vidjeti način kako da Zagreb kupi ovu dvoranu, kako da postanemo vlasnik toga i da jednom za svagda riješimo to pitanje, tako da nema više te nestabilnosti i da u miru mogu gimnastičari ovdje trenirati, da se ne pitaju što će biti za mjesec dana, što će biti sljedeće godine, da nemaju nikakvu više tu nestabilnost i nesigurnost, nego da se fokusiraju na ono što se oni trebaju jedino i fokusirati, a to su treninzi. Na današnjem događanju su bili i poznati gimnastičari Tin Srbić i Mario Možnik. Lijepo je biti danas ovdje na ovoj presici sa činjenicom da je grad kupio ovu dvoranu, došao u posjed dvorane, gimnastičke, specijalizirane gimnastičke dvorane, kakvih nema puno u Hrvatskoj, osim Osijeka, Nedelišća, evo Zagreb. Rekao je Mario da ne bi ja mogao nastaviti kontinuitet ovih rezultata koji imam, da ove dvorane nije bilo. Tako da poslije Montreala i svjetskog zlata i svih tih nekih stvari kad sam morao učiti neke teže elemente, trebala mi upravo ovakva dvorana da uopće mogu te elemente probati naučiti. Sva sreća da sam i uspio i da su ti rezultati se nastavili. I što je Tomaševićeva gradska vlast zapravo napravila kupivši ovaj prostor? I u ovih 5 godina je plaćeno gotovo 2 milijuna eura. Mi kupujemo ovu dvoranu za oko 4,5 milijuna eura. Znači, u 10 godina zakupa se ona isplati. Znači, u 10 godina najmanje zakupa bi se ona isplatila. Znači, nema smisla da je ne kupimo odmah. I za kraj, najave, kritike, obećanja, kao da uskoro dolaze neki izbori. Dom sportova u katastrofalnom stanju koji sad rješavamo, ove godine ide obnova doma sportova. Cibona u lošem stanju i tu tražimo model. Šalato u lošem stanju, hipodrom idemo u obnovu. Krančevićevo idemo ove godine u obnovu. Maksimirski stadion ne moram ni govoriti. Tako da, ponovimo. Sportska dvorana u Lučkom je otvorena 2019. Dosad je bila u najmu, a sada je u vlasništvu grada Zagreba. Dakle, ne radi se o nikakvom novom sportskom prostoru. Rano jutros započela je još jedna faza cjelovite obnove Jadranskog mosta, a ona će trajati 6 mjeseci, pa će preko tog mosta i dalje na snazi biti posebna regulacija prometa. A ona očekivano uključuje otežano prometovanje mostom te određene zabrane. Preko njega, recimo, narednih mjeseci neće biti moguće ići pješice, te će on biti zatvoren za teretna vozila. Evo što je o svemu rekao gradonačelnik Tomašević. Ključno nam je da mostovi, kao prvo, zato ako se redovno održavaju, onda će biti manji trošak izvanrednog održavanja, odnosno obnove, a s druge strane ono što je ključno da ti mostovi mogu izdržati i jače potrese od onog koji su nažalost pogodili Zagreb prije sada skoro 4 godine. U tom smislu, radovi na Jadranskom mostu, ovo je sad završna faza, završit će do kraja ove godine. Mi ni u jednom trenutku nismo zatvarali most, nego obnavljamo ga tako da se promet i dalje odvija. Međutim, prebacuje ga se sa zapadnog na istočni most, dio Jadranskog mosta, ili isto tako kad smo prvo smo obnavljali prijelazne naprave, na kraju sada i gredni most iznad same rijeke Save. I u tom smislu ovo trenutno rješenje za privremenu regulaciju prometa, koliko vidimo, ono može malo smanjiti propusnost, međutim danas nije bilo nekih ogromnih guži kakve su se najavljivale u medijima. S druge strane, ključna stvar je da će, kažem, do kraja ove godine završiti radovi na Jadranskom mostu i da zajedno sa drugim investicijama koje radimo, a to su investicije u automatsko upravljanje prometom, koje ćemo imati na preko 100 semafora napravljeno do kraja ove godine, vjerujemo da će to smanjiti prometne guže.
A velike prometne gužve u Zagrebu ponajprije zbog radova na prometnicama van sezone godišnjih odmora te loše osmišljenih obilaznih pravaca bile su glavna tema konferencije za medije zagrebačkog HSLS-a. Zaposlenica Muzeja za umjetnost i obrt, podsjetili su HSLS-ovci, za mandata Tomislava Tomaševića ukrala je oko 1 milijun eura. Jer je i sam gradonačelnik u gradskoj skupštini, kad sam ga pitao kada će smijeniti ovo upravno vijeće, rekao da je bilo očigledno da se radi o nezakonitoj radnji. Rekao je isto tako da ko zna jesu li financijska izvješća bila točna, a eto upravno vijeće je prihvaćalo ta financijska izvješća. Znači li to da se njima može bilo što podvaliti? Što je onda sa ostalim upravnim vijećima ustanova u kulturi koja je isto imenovao gradonačelnik Tomašević? Prometni kolaps ipak rekordno guše građane Zagreba, a Tomislav Tomašević kasni sa svim prometnim projektima u gradu. Dokad će građani Zagreba tolerirati ovakvu terminalno nesposobnu vlast? Upitao se Kristijan Jelić iz HSLS-a. Prometne gužve u gradu Zagrebu su postale toliko česte da se svakih nekoliko dana govori o prometnom kolapsu. Gledajući na aplikacije, svaki drugi dan se crvene većina glavnih prometnica u gradu Zagrebu. Naravno, moramo i konstatirati da se u Zagrebu, nažalost, godinama i desetljećima nije ulagalo ni u prometnu infrastrukturu, ni u gradski promet, pa za takve stvari ne možemo, naravno, kriviti ni sadašnju vlast, ni sadašnjeg gradonačelnika, ali s druge strane, moramo priznati da se ova nova ili sada već i stara ili već se i bliži kraj mandata vlast u gradu Zagrebu, blago rečeno, jednostavno nije snašla u provođenju prometnih politika. Nepostojanje vremenskog okvira za izvođenja i planiranja radova uz nepostojanje strategije prometa pravi je uzrok svakodnevnog prometnog kolapsa Zagreba, tvrdi Darko Klasić. Sad se najavljuje u osviti izbora da se krene realno u planiranje, od toga neće biti ništa prije 26. godine. Evo, vidjeli smo neki dan i SDP. Uključio se sada sa velikim prijedlogom za izradu energane i sad od jedan puta podržavaju. Pa ću vas podsjetiti da mi od početka pričamo, ne samo mi i veliki dio, ali pogotovo naša stručna javnost, da gradu Zagrebu treba energana. Darko Klasić istaknuo je da smo danas upravo postali svjedoci nesposobnosti organizacije gradske uprave. Meni je žao što evo sve vlasti zapravo kalkuliraju i onda na kraju mandata ili pred kraj mandata krenu u neke projekte koje realno ne mogu završiti, a to nažalost plaćamo svi mi, plaćaju Zagrepčani svojeg džepa, ali mislim da se situacija u gradu zapravo najbolje može sažimeti u ovom prometu koji svaki dan mi prometujemo. Zbog nepostojanja kvoruma prekinuta je današnja 13. sjednica Županijske skupštine Zagrebačke županije, a nastavak iste zakazan je za 2. travnja. Nakon izlaska HSS-a iz skupštinske većine, Domovinski pokret Zagrebačke županije odlučio se ne pridružiti spašavanju vlasti u županiji. Odbijaju pritiske HDZ-a i ističu da neće biti žetoni Plenkovićevom HDZ-u. Do prekida sjednice došlo je nakon što su članovi SDP-a, Mosta, Fokusa te nezavisni članovi napustili sjednicu. Kao što ste vidjeli, skupština ostala bez kvoruma, sukladno točki poslovnika 114. Ja sam ovu sjednicu odgodio za 2. travnja u 10 sati, kada će se ova sjednica nastaviti. Evo, u nadi da ćemo riješiti sve točke dnevnog reda koje su pred nama. A recite zapravo, ima li sad onda skupštinske većine ili ne? Mislim, hoće li sklada utvrđivati sljedeću sjednicu? Pa na sljedećoj sjednici 2. travnja će se vidjeti da li postoji skupštinska većina ili ne postoji. Evo, ja bi to ostavio da oni koji su za to zaduženi, županijski vijećnici, to pokažu. Svi scenariji su mogući, rekao je pak SDP-ov zastupnik Mihajl Zmajlović, te nije isključio ni izlazak na prijevremene izbore. Kao što ste sada vidjeli, skupštinske većine više nema. Ne mogu reći da to posebno čudi, s obzirom da je ona i sklepana prije 2,5 godine kao brak iz interesa HSS-a, HDZ-a i nezavisne liste Stjepana Kožića. Dakle, pojedini članovi ili svi članovi HSS-a koji su izabrani na listi SDP-a su tada pretrčali u okrilje HDZ-a i nezavisne liste Stjepana Kožića
i kako je to već tada bilo vidljivo da je to očigledno neki brak iz interesa, možemo se samo pitati jesu li ti interesi nestali ili ih više nema, pa je zato sada brak puknuo. Ono što ćemo vidjeti na koji način će biti sazdana nova većina i mogu samo reći da očigledno je sezona lova ili trgovine ponovno otvorena. Podsjetimo, nakon ostavke HSS-ove Martine Glasnović na dužnost predsjednice Županijske skupštine Zagrebačke županije prošlog tjedna, klub vijećnika HSS-a više nije dio većine u skupštini. Razlozi za to, kako su naveli, je nezadovoljstvo funkcioniranjem skupštine i nedostatak političke volje župana Stjepana Kožića za provedbu projekata. HSS je tako jasno dao do znanja da odbija pritiske i neće biti samo formalna podrška izvršnoj vlasti. U spašavanju vlasti u Zagrebačkoj županiji, suprotno pozivima HDZ-a, nije se pridružio ni Domovinski pokret Zagrebačke županije. U poslanom priopćenju podsjećaju da je HDZ 2021. godine sastavio vlast s vijećnicima SDP-a, koji su sada prekinuli suradnju. I jasno poručuju da neće biti žetoni Plenkovićevom HDZ-u. Turizam se vratio u Zagreb. Prema najnovijim podacima Turističke zajednice grada Zagreba, glavni hrvatski grad ostvario je u veljači značajan porast turističkih dolazaka i noćenja. Tako je zabilježeno nešto više od 65.000 dolazaka, što predstavlja rast od 12% u odnosu na isto razdoblje prošle godine. Broj noćenja dosegnuo je 133.000, što čini porast od 5% u usporedbi s veljačom prethodne godine. Kada su u pitanju strani gosti, najviše dolazaka ostvarili su gosti iz Srbije, a slijede oni iz Italije, Bosne i Hercegovine, Njemačke i Slovenije. U noćenjima pak prednjače gosti iz Italije, a zatim iz Srbije, Njemačke, Bosne i Hercegovine te SAD-a. Zanimljivo je istaknuti da Zagreb bilježi rast i u usporedbi s veljačom rekordne 2019. godine s povećanjem od 8% u dolascima i 14% u noćenjima. Direktorica Turističke zajednice grada Zagreba Martina Binnenfeld izrazila je zadovoljstvo postignutim rezultatima te naglasila kako ovi pokazatelji svjedoče o atraktivnosti Zagreba kao cjelogodišnje turističke destinacije. Nakon poraza u Bistriti, naše rukometašice su i na domaćem terenu poražene od reprezentativki Rumunjske u kvalifikacijama za europsko prvenstvo koje nas očekuje krajem godine. Dva poraza malo su nam zakomplicirala plasman na euro, pa će nam izuzetno važne biti posljednje dvije utakmice u travnju. Pred punim tribinama dvorane u Koprivnici naše rukometašice bile su tik do pobjede, no Rumunjska je u završnici napravila potpuni preokret i došla do konačne pobjede 25-23. Tako blizu, a tako daleko. Stvarno mi je žao, cijelu utakmicu smo se borili, zadnjih 50 minuta jednostavno eto, izgubili to vodstvo, mala panika i na kraju su nas nažalost preokrenule. Mogu reći da smo razočarane, nismo očekivali da ćemo izgubiti pogotovo na domaćem terenu. Mislim da smo imali veliki pad koncentracije tih zadnjih 5 minuta. Svaku grešku, one su nama dale laki gol i tu smo gubili malo samopouzdanju. Mislim da možemo žaliti za ovim bodovima. Razočaran gubitkom bodova je i izbornik Obrvan. Žao mi je da smo izgubili zato što smo obrambeno izgledali u najvećem dijelu utakmice izuzetno dobro. Imali smo u lijepom trenutku prednosti od 4 gola razlike. Nisu to 4 nego 2 jer smo tamo 2 izgubili. U konačnici kad nismo već uspjeli nadoknaditi tu nekakvu zamišljenu razliku od 3 gola. Žao mi je da smo izgubili utakmicu. A gubitkom utakmice izgubili smo i mogućnost da budemo prvi u našoj kvalifikacijskoj skupini. Europsko prvenstvo svakako ćemo dohvatiti. Šteta što nismo iskoristili mogućnost da to učinimo sa prvog mjesta u skupini.
jer bi trebao možda donijeti nekakav lakši žrijeb u grupama za Europsko prvenstvo. Evidentno je bilo da kod određenih igračica snaga nije baš najveći adut. Završetak kvalifikacija očekuje nas u travnju. 3. travnja gostujemo u Grčkoj, dok ćemo 4 dana kasnije ugostiti Bosnu i Hercegovinu. Europsko prvenstvo održat će se krajem godine u 3 zemlje, Austriji, Mađarskoj i Švicarskoj. Još informacije o vremenu u nastavku dana u Zagrebu i dalje umjereno do pretežno oblačno i uglavnom bez oborina. Vjetar većinom slab, poslije podne i navečer do umjeren sjeveroistočni u okolnom gorju s jakim udarima. Temperatura zraka oko 13 Celzijevih stupnjeva, koji je stupanj niža navečer i u noći. Bioprognoza umjerena. Pogledajmo i kakvo će nam vrijeme biti sutra. U Zagrebu će prevladavati djelomice sunčano vrijeme s promjenjivom naoblakom. Poslije podne, te osobito prema večeri, raste vjerojatno za kišu ili lokalni pljusak na širem području grada. Vjetar uglavnom slab, najniža jutarnja temperatura zraka od 4 do 8, a najviša dnevna oko 17 Celzijevih stupnjeva. U ostalim krajevima Hrvatske je promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima, ne i posve stabilno. Mjestimična kiša ili izolirani pljusak su na jugu mogući već prije podne, a poslije podne vrlo rijetko i drugdje, osobito na zapadu. Vjetar u unutrašnjosti slab, ponegdje do umjeren sjeveroistočni, na Jadranu umjeren sjeverozapadni vjetar, uz obalu ponegdje i jugozapadni, a ujutro i bura. Jutarnja temperatura zraka od 2 do 7 duž obale i na otocima između 7 i 12. Najviša dnevna većinom od 13 do 19 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će biti povoljnije u odnosu na prethodni dan. Vrijeme neće biti sasvim stabilno, ali će uz posvuda djelomično sunčano vrijeme te okretanje vjetra na sjeverozapadni smjer mnogi ljudi osjetiti blago popuštanje tegoba. Krajem dana, osobito u noći na srijedu, moguće su ponovno smetnje kod vrlo osjetljivih ljudi. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 10 minuta. Stoga i dalje ostanite uz naš program, a mi vam želimo ugodan ostatak dana. Doviđenja.